Da, radim svake godine ovdje. Ove godine malo Amžića, Tečića i tu mnogobrojnu familiju kopat. A imam prije koji sam kopao Amiđe i Amiće i tako. I radim da doprinesim nekim radom, da sam tu, da sam susrećen s ovim mrtvima ovdje što ih ukopavam, da zadnje periode da ih ispratim na onaj svijet dostojno da se ukopaju. Čekaj. Imaš čekčić.